kod nas se ništa ne može. To nije točno. Promjene su moguće, promjene su se događale, ali to gdje smo danas je direktan rezultat borbe onih prije nas. Mijenjanje svijeta i društveni napredak su procesi koji traju i iscrpljuju, ali nisu borba s vjetrenjačama. Povijest su do sada mijenjali uglavnom zabrinuti, angažirani i udruženi građani i građanke. Najznačajniji pomaci u borbi za ljudska i građanska prava najčešće su započinjali na mikrorazini. Od nas, običnih građana i građanki koji se udružuju da bi mijenjali ono čime su nezadovoljne. Kad se male ruke slože, sve se može. Promjene su moguće.